Na vijećničkim klupama sutra će se naći materijali od 26 točaka dnevnog reda. HNS-ovi vijećnici svoju će raspravu usmjeriti prema izvješćima gradskih tvrtki, posebno onima koji su poslovali u minusu poput Čistoće. Mislimo da se trenutno ne raspolaže dobro novcima, jer ako imate tvrtku koja je u minusu, onda nije dobro da se kupuju novi automobili za direktore i za zaposlenike. Tako da sigurno će biti primjedbi. I kod nekih pozivnih kontejnera koji su najavljivani vidimo da ih nema, tako da sigurno će biti kao za Čistoća i za druge tvrtke. Uvijek treba pogledati koji su razlozi za minus i što je prethodilo minusu i sutra ćemo naravno o tome iz prve ruke sve čuti. S druge strane, Željko Raguž ne krije zadovoljstvo jer su tvrtke na čelu s članovima Dustre u proteklom razdoblju poslovale uspješno. Mogu pohvaliti i gospodina Tabaka koji je bio dugo godina regionalni direktor Tiska sa vidljivim rezultatima. Isto tako i Alma Majstorović, direktorica Vrtlara, koja je isto tako u Tisku na području grada Dubrovnika napravila zapažene rezultate. Na sjednici će biti više od pola točaka izvješća tvrtki, a Obradović dovodi u pitanje glasovanje o tim točkama jer kaže nema svrhu. HNS neće ni podržati, a niti će odbiti niti jedno izvješće. Jer ono što mi tvrdimo, zapravo to nema nikakvog razloga da podržimo. Što će se dogoditi, evo, na primjer, s Lukom Dubrovnik, ako niti jedan vijećnik ne podrži? Nema nikakve konsekvence, nema nikakve odgovornosti, ništa. Ja zapravo mislim da o tome treba razgovarati i da je to prava prigoda. A gradonačelnik je odgovoran za poslovanje trgovačkih društava i hoće sigurno uz rasprave na gradskom vijeću izvući odgovarajuće zaključke. Čelnik Dustre Željko Raguž, koji je ujedno i direktor Luke Dubrovnik, sutra će imati dvije funkcije jer će predstaviti izvješće o poslovanju tvrtke kojom upravlja. Meni je drago, ja ću moći ne kao gradski vijećnik, već kao direktor Luke Dubrovnik reći o poslovnim financijskim rezultatima Luke u 2018. godinu, koji su bili rekordni. Očekuje se i široka rasprava po pitanju kupoprodaje bivše zgrade Lučke kapetanije koja bi se prenamijenila u uredske prostorije javne ustanove Rezervat Lokrum. Iz SDP-a su već iskazali nezadovoljstvo tim prijedlogom, a na tom bi tragu mogli biti i vijećnici HNS-a. Ono što je HNS predlagao prije 3 ili 4 godine bi jedan prostor u Starom gradu od nekih 90 kvadrata koji je tada bio adekvatan u Starome gradu i bi je spreman. Ovdje će puno vremena, treba vjerojatno se riješiti papirologija, treba će puno vremena da se ta zgrada adaptira. Članovi Dustre stvari vide drugačije. Svaka čast gradskoj upravi i nama kao Dustri, ali i HDZ-u koji smo počeli vraćati gradsku imovinu u svoje vlasništvo, što smatramo da ako ste vlasnici svoje imovine, onda ste tek svoji na svome. Na dnevni red naknadno su uvrštene još 3 točke, među kojima i ona o odobrenju da hotel Libertas Rixos na 30 godina zakupi nešto manje od 500 kvadratnih metara, na kojima je već izgrađen dio zgrade hotela i to za 1.100.000 kuna. To je jedna od niznih točaka kako sa gradskom imovinom popraviti i gradski proračun, ali ona je samo prijedlog gradonačelnika dok je gradsko vijeće ne usvoji. Prema tome pustimo sutra cjelokupna obrazloženja. Sjednicu gradskog vijeća s javljanjem naših reportera možete pratiti na programu Dubrovačke televizije od 11 sati nakon emisije Jutro u gradu.